Kako se živjelo u srednjovjekovnoj Bosni od 1180. do 1204. godine, najbolje svjedoči narodna izreka od kulina bana i dobrijeh dana, koja se zadržala do danas. Da je Bosna u to vrijeme imala svoj uređen administrativni aparat, instituciju suverenog vladara, dakle imali smo svoju vojsku, svoju carinu, obavljali smo spoljno-trgovinske odnose sa susjednim državama. Imali smo administraciju u kojoj su aktivno činovnici pisali kako latinskim jezikom, tako i našom bosančicom. Pretpostavlja se da su postojala četiri primjerka povelje kojom bosanski vladar Kulin Ban 1189. godine piše dubrovačkom prvaku Krvašu, dozvoljavajući mu slobodnu trgovinu i kretanje po Bosni. Bosanski primjerak je u silnim bunama i turbulentnim vremenima zagubljen. Dva se nalaze, takozvani mlađi i stariji prijepis su u Dubrovačkom arhivu u Dubrovniku, a mlađi prijepis se nalazi u Ruskoj akademiji u Sankt Petersburgu. Za primjerak koji je završio u Rusiji tvrdilo se da je, ko zna kako, dospio na tržnicu i da je tu kupljen od nepoznatog trgovca ribom. Međutim, stvarna činjenica je da je pravoslavni svećenik koji je potpisivao u Dubrovačkom arhivu ćirilične spomenike 1130. godine uzeo na nedozvoljen način i taj primjerak povelje je proslijedio ruskom konzulu koji je tada nalazio u Dubrovniku. I taj ruski konzul je odnio tu povelju u Rusiju i tada zato je danas taj primjerak nalazi u Sankt Petersburgu. Bilo gdje da se nalazio, ovaj dokument je bio i bit će rodni list Bosne i Hercegovine i potvrda njene višestoljetne opstojnosti.